ABC Trader. Sučelje platforme. ABC Trader. Platforma ABC Trader omogućava slobodno razmještanje unutar prozora kako biste prilagodili svojim potrebama. U osnovnom razmještaju svaki prozor može biti zatvoren, maksimiziran ili minimiziran i svaki je dio promjenjive veličine. Navešćemo nekoliko primjera. Možete napraviti vlastiti popis vama važnih instrumenata. U tom slučaju kliknite na ikonicu plus, upišite ime popisa, a zatim odaberite instrument koji želite, bilo na način da ga dodate, izabirući ga iz popisa ili unošenjem simbola u polje za traženje. Nakon što ste završili, kliknite na tipku OK. I popis vaših važnih instrumenata je gotov. Možete mijenjati grafove. Da biste načinili novi graf, povucite instrument iz prozora Pregled tržišta i ispustite ga na prozor s grafovima. Možete promijeniti vremensko razdoblje s popisa ponuđenih vremenskih perioda i izabrati jedno od ponuđena 4 razdoblja grafa, na primjer linijski ili svijeće. Također možete dodati i osnovne tehničke indikatore odabirući ih s trakice na lijevoj strani. Odaberite MACD indikator. Kliknite na oznaku. Možete promijeniti postavke i ako je sve u redu, kliknite OK. Ekonomski kalendar u trakici je s gornje strane grafa. Možete pomaknuti na mjesto na kojem sada imamo portfelj. Jednostavno ga povucite i ispustite. Trebate li neki dio isključiti ili uključiti? Dovoljno je kliknuti na ikonicu postavki. Zatim odaberite raspored i prekidač postavite na on ili off, te nakon toga odaberete područje. Kad postavite najprikladniji raspored, možete ga snimiti. U tu svrhu samo kliknite na raspored i zatim snimi trenutni raspored. Program će vas upitati naziv rasporeda. Upišite ga i obavili ste to. Sada možete i izabirati rasporede tako što kliknete na njega ili kliknete na zadani raspored. Na taj način vratit ćete se natrag na polazno sučelje. Želite li odabrati spremljeni raspored, samo ponovite taj isti postupak. ABC Trader.